Hvaljen Isus i Marija, poštovane gledateljice i gledatelji. Vi pratite još jednu radosnu vijest u kojoj možete pogledati. Mladi iz hrvatskog nazemlja posjetili hrvatsku župu u Frankfurtu. Započela ministranska malonogometna liga Ivan Merz u Splitsko-makarskoj nadbiskupiji. Nadbiskup Zdenko Križić prisustvovao dekanatskom susretu svećenika Kliškog dekanata. Svečana podjela stipendija Caritasa Splitsko-makarske nadbiskupije. Mladi iz hrvatskog nadzemlja posjetili su hrvatsku župu u Frankfurtu, gdje su bili gosti tijekom duhovne obnove. Mladi iz hrvatskog nadzemlja posjetili su hrvatsku katoličku župu u Frankfurtu, gdje su bili gosti na duhovnoj obnovi. Brojni vjernici došli su napuniti duhovne baterije i s hrvatskim nadzemljem provesti 3 dana puna blagoslova, sreće i zajedništva. Hrvatskom nazemlju ovaj posjet u Frankfurtu znači jedno veliko i moćno svjećanstvo vjere, a s druge strane vidit sve ove ljude tu u crkvi i koliko zapravo naših ljudi je vani, ne svojom voljom, nego nažalost situacijom u kojoj su se našli u Lijepoj našoj, i vidit koliko oni zapravo gore za Krista ovdje u tuđoj zemlji. Prvo meni, a onda i svim članovima hrvatskog nadzemlja je motivacija i zapravo razlog da idemo dalje, jer očito postoji razlog zašto se ovo sve događa i zašto mi ovo sve radimo. Satirični skečevi, predavanja i molitva bili su dio programa duhovne obnove. Mladi su opet pokazali kako na jedinstven način mogu navještati Krista i biti blizu oltaru. Već 5 godina sam članica hrvatskog nadzemlja i mislim da je ovo stvarno jedno od najljepših iskustava koje sam u nadzemlju mogla dobiti. Stvarno mi je jako drago što smo mogli prevaliti ovoliki put da bismo ovdje mladima i katolicima, Hrvatima u Njemačkoj mogli donijeti Krista na jedan humorističan nadzemljaški način. Stvarno imamo iza sebe 3 ispunjena dana gdje smo i pronašli i našli sebe i donijeli Krista mladima i pokazali zapravo sve ono što mi u Hrvatskoj i u Splitu živimo. Bilo je stvarno jako plodonosno, jako dobro, jako lipo. Koliko god smo mladima donosili Krista, toliko se mi ispunjeni vraćamo kući. Glas o tome kako mladi okupljeni u ovom projektu šire Božju riječ došao je tako i do Frankfurta, gdje je među iseljenim Hrvatima naišao na pozitivne reakcije. Nadzemlje sam, velim, pratim već jedno vrijeme, još prije tu i tamo, ali ovo je sad bio stvarno jedno jako prekrasno iskustvo, pogotovo vidjeti nadzemlje uživo, jer iznenadilo me, moram priznat, jer ono kad gledaš na YouTube ili negdje, nije to, jel? Mislim, isto dobro za vidjeti, ali ovo me stvarno iznenadilo i oduševilo. I ova duhovna obnova koja su došli na poziv fra Petra je još i potvrdila tu živost u zajednici i dala neki novi poticaj za mlade, pogotovo da se uključe još više u župnu zajednicu. Hrvatska katolička župa u Frankfurtu broji oko 20.000 vjernika. Zajedno se okupljaju i čuvaju hrvatski identitet. Uvijek dođu novi iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine. Jako je aktivna župa, imamo mi do 500 vjeroučenika od 1. do 8. razreda. Imamo puno događaja od hodočaša ovdje. Tako da ovdje je život, ovdje kao da smo u domovini, ne osjeti se razlika. I tako bi rekao, sretan sam ovdje, ima puno mladih obitelji sa puno djece. Tako da je stvarno ovdje živa župa. Iako kilometrima od domovine, mladi se ovdje okupljaju na različitim susretima i pobožnostima na kojima grade svoju duhovnost. Imamo jako puno aktivni mladi, kvalitetni mladi. Bogu hvala, Bog nam je podario u župi jako dobrog župnika koji se trudi oko nas, koji daje sve za nas, žrtvuje sve za nas, i također ima jako mladi, puno mlade koji se žrtvuju isto za druge mlade. Ono nije sebično davanje, već je baš davanje za druge. Tako da mislim da stvarno imamo svjetlu budućnost i da imamo, neću reći dobru karijeru, ali da idemo, da smo na jako dobrom putu. Dašak splitskog humora tako je odjeknuo među Hrvatima u Frankfurtu, s kojima je hrvatsko nadzemlje posijalo sjeme za nova vremena. Ti si moj i sin i vladar vjekova.
proslavljena svečana sveta misa povodom početka malonogometne lige Ivan Merz u Splitsko-makarskoj nadbiskupiji. U organizaciji Splitsko-makarske nadbiskupije u subotu 4. studenoga počela je nova 19. sezona ministranske malonogometne lige Ivan Merz. Ministranska malonogometna liga započela je misom u nadbiskupijskom sjemeništu u Splitu, koji je predvodio don Franjo Franko Panvelić, generalni vikar Splitsko-makarske nadbiskupije. Na misi je prisustvovalo više od 150 ministranata sa svojim župnicima, kapelanima i voditeljima. Dolazimo sa župe Svetoga Pavla Apostola u Splitu sa Pujanka. Doveli smo naše ministrante tu da sudjeluju u ovoj malonogometnoj ligi, kao inače svake godine što to činimo. Nažalost, ne mogu svi ministranti sudjelovati u ovom događaju. Mi imamo preko 40 ministranata, tako da oni koji mogu, kojima obveze dozvoljavaju, budući da treniraju druge sportove i to, svake godine rado sudjeluju ovamo, družeći se naravno sa drugim ministrantima i dijele iskustva, vjerujem, koja su bogata sa svake župe u njihovom mladom životu, gdje, ja kažem, njima često, vi niste ministranti, vi ste kao u vladi Kristovi ministri. I da nema naših ministranata, vjerujem da nama svećenicima sigurno bi bilo otežano sama ta služba oko oltara. Tako da, osim te ozbiljne službe koje one vrše, drago mi je da postoje ovako nešto gdje se njima dade dodatno na važnosti, gdje oni mogu kroz zabavu, smijeh, druženje, igru steći neka nova drugačija iskustva, naravno, opet u tom Kristovu duhu zajedništva i ljubavi. Drago mi je iznimno da evo i ove godine se naša župa Kamen uključila u ministransku malonogometnu ligu i njima je oduševljenje vidljivo na licu. Mislim da već ovi noćima nisu spavali, imali su treninge sa svojim trenerom, gospodinom Mirom Ercegom. Tako da evo vjerujem da će ova malonogometna liga približiti ih ne samo jedne drugima, nego opet i crkvi i oltaru. Evo, da to zajedništvo bude zaista potpuno. Mislim da je ovo jako lijepo što naša nadbiskupija ima, nadam se da i druge imaju, jer ovo ne samo da zbližava ih na ovaj način, nego vjerujem da je jedna svojevrsna promocija duhovnih zvanja, da se mnogi upravo kroz ove susrete odluče za sjemeništvo, redovništvo, svećeništvo. U uvodnom dijelu don Franjo Franko Panvelić prenio je pozdrave novog splitsko-makarskog nadbiskupa i metropolita monsinjora Zdenka Križića, a u homiliji je istaknuo kako je ministranska malonogometna liga lijepa prilika da ministranti upoznaju svoje kolege s drugih župa s kojima dijele iste ideale. Vidite, Sveti Pavao kad piše Rimljanima kaže da ti ne možeš sve sam napraviti, nego da ti trebaju drugi. A to najbolje vidimo u nogometu. Zamislite nogomet bez nogometne momčadi, da je samo jedan igrač. Kako će on sam? Nego treba biti cijela ekipa. Treba biti vratar, napadač, obrambeni igrač i tako dalje. Ali nije to dovoljno. Moraš imati nekoga i u rezervi. Moraš imati igralište ili barem nešto staviti kao za branke, nekako graditi. Moraš imati trenera. I vidite, to su sve stvari, više ljudi mora tu sudjelovati. Ako će jedan sve sam, nemoguće. A onda je važno ko tu nosi odgovornost. Što vi mislite koliko trenera ima Hajduk? Jednoga. A ja mislim kad je utakmica ima ih, koliko bude u stadionu, 10.000 ljudi, 15.000. Ja mislim tada ima 15.000 trenera. Jer oni gledatelji gori svi misle da oni bolje znaju od onoga trenera koji je doli na terenu. Evo, tako se je važno da mi znamo ko je onaj koga mi slijedimo, ko će nama dati one prave upute da mi tu utakmicu, ne samo ovu utakmicu nogometnu, nego onu utakmicu života, da mi tu dobro odigramo. I to je sam Isus. Evo, Isus je naš trener, onaj koji nama pomaže da budemo dobri igrači, da budemo, evo, da postignemo pobjedu u svome životu. Na kraju mise prisutnima se obratio povjerenik za ministrante don Jure Vrdoljak, te je svima poželio blagoslovljeno druženje tijekom utakmica. Ništa ljepše nego biti blizu Gospodina. Služiti Bogu, slušati ga, biti tako s njime povezan da stvarno poželiš biti potpuno Kristov. Evo, to je vaša služba ministranska. Nadam se da će se to očitovati i sada u igri, u ovim utakmicama. I Bogu hvala, evo što nas je sabrao danas. Osjetili ste to da treba doći, da treba sudjelovati, da je to dobro. Evo kako nam je lijepo generalni vikar don Franjo Frankopan to kazao u svojoj propovjedi.
pa ćemo nastojati u tom duhu nastaviti dalje ovaj drugi dio. Evo, s vama su ovdje vaši dragi svećenici, župnici, župni vikari, animatori, voditelji i treneri, je li tako? Slušali smo Franju, kaže, svi su zapravo treneri, svi. Svi, svatko ima neki svoj uvid u tu utakmicu, moga je bolje, moga je tako dalje. Evo, pa budimo doista tako povezani, tako zajedno, da se to očituje u toj ljepoti igre, u kulturi ponašanja i u svemu drugome što priliči jednom vjerniku, jednom ministrantu. Glavni voditelj ministranske malonogometne lige je Duje Gale. Od ove godine organiziramo 19. sezonu ministranske malonogometne lige. Evo, drago mi što sam opet i ove godine u tome i hvala im na povjerenju što su mi to omogućili. Od ove godine imamo prijavljeno 19 ministranskih ekipa iz naše nadbiskupije, što tiče Split malo šire, i 5 ministranskih ekipa iz Neretvanskog dekanata, i kasnije će se to mi svi skupa sastati u velikoj završnici koja će biti u 3. mjesecu dogodine. Eto, hvala svima koji su se prijavili i eto, radujem se da će još jednom susretu i da će biti sve, ako Bog da, u redu. Kakva su očekivanja ministranata s obzirom na ligu, kazao nam je jedan od sudionika. Dolazimo iz Ciste Provo i sa Sviba. Evo, 5. godina već sudjelujemo i 10 godina ministriramo. Koliko vas ima? 10. I čuo sam da si ti ovako mlad, ti si voditelj ministranata, je li tako? Da. Jesi voditelj, vodiš ih u župi ili ih samo vodiš na nogometu? Na nogometu. Dobro. Ponekad u župi. Bravo, odlično. Raduješ li se dolaziti ovdje? Pa jesam, logično da jesam, ipak je to nogomet koji je obožavan i tako. Kakav rezultat očekujete ovdje? Pa očekujemo pobjedu i to je to. Dolazak do finala možda? Pa, ako Bog da. Nadbiskup Zdenko Križić prisustvovao je dekanatskom susretu svećenika Kliškog dekanata. U župi Svetoga Jakova u Dicmu susreli su se župnice Kliškoga dekanata na dekanatskom susretu kojemu je prisustvovao i splitsko-makarski nadbiskup i metropolit monsignor Zdenko Križić. Susret je započeo uklanjanjem pred presvetim oltarskim sakramentom u župnoj crkvi Svetoga Jakova Jane. Upravo smo imali prvi dio našeg dekanatskog susreta, molitveni, klanjanje pred presvetim. Ovo nam je posebno drag dekanatski susret jer je s nama naš novi nadbiskup monsignor Zdenko Križić. Prvi put na našim dekanatskim sastancima u našoj nadbiskupiji i to je jedan lijepi znak da želi baš biti blizu svećenicima, da ih želi čuti i da ih želi ohrabriti. I rekao bih da je to baš i duh ove sinode i sinodalnog puta o kojem smo razmišljali i kojem smo toliko puno slušali, a to će biti i tema našega današnjeg radnog sastanka, baš razmišljanje i upoznavanje i o tijeku sinode i o nekim zaključcima i prijedlozima, da se i dalje nastavi i razmišljati i moliti i pokušati ostvarivati, evo, upravo kroz slušanje, kroz razgovaranje, što danas imamo baš jednu radosnu prigodu sa našim nadbiskupom. Ovaj dekanat se zove Kliški dekanat, premda nije sjedište u Klisu, nego u Dicmu, tamo gdje je izabran svećenik da bude dekan, onda je tu i sjedište i tu se, evo, nađemo nekoliko puta godišnje, a ostali susreti su nam u našem Marijanskom svetištu u Vepricu. Ovaj dekanat ima točno 10 župa i svećenici su, evo, od Klisa, Dugopolja, Dicma, Krušvara, Muća, Donje, Gornjeg, tako da je jedna dobra zajednica i dobra klapa svećenika. Radni dio susreta održan je u župnoj dvorani. Na početku susreta sve nazočne pozdravio je dekan don Vlade Strikić, a na poseban način pozdravio je oca nadbiskupa što je uzveličao dekanatski susret svojim prisustvom. Baš nam drago da je otac nadbiskup došao prvi u naš dekanat, ovdje Kliški dekanat, prije nego je najavio da će ići po dekanatima, ja sam poslao pozive svećenicima da dođu na sastanak. Ali kada je on sam izjavio da želi susreti se s svećenicima na dekanatskim sastancima, onda sam pozvao njega i on se rado odazvao i mi smo presretni da je danas među nama naš nadbiskup. Evo, započeli smo ovaj naš susret sa euharistijskim klanjanjem, molitvom za duhovna zvanja. Iza toga ćemo imati
sastanak, unutra svi ćemo se predstaviti svoje župe, oću nadbiskupu i malo ćemo razgovarati o aktualnim pitanjima crkve u sadašnjem trenutku. U svojem obraćanju nadbiskup je istaknuo da je njegova velika želja bila posjetiti i upoznati što je bolje moguće svećenike, župnike, vjernike i duhovne prilike u povjerenoj mu nadbiskupiji. Ovo je prvi dekanat koji posjećuje. Najavio sam vidjeti na početku da bi išao na susret svećenika po dekanatima. Nažalost, nije moguće po župama ići jer imamo puno župa, puno svećenika, možda za svog mandata ne bi to ni stigao. Nego ovako po dekanatima, onda mogu vidjeti svećenike dekanata, mogu se upoznati sa stanjem župa u tom dekanatu, sa izazovima koje imaju i na taj način malo pomalo upoznavati cijelu nadbiskupiju. Tako da sam radostan da sam započeo to i prvi dekanat je ovdje, kako ga zove, Kliški dekanat. I sad ćemo imati susrete, pa ću onda kroz susret i dijalog sa svećenicima malo bolje upoznati i njih i situaciju ove regije, odnosno ovog dekanata. Na početku radnog dijela župnici su predstavili pastoralni rad i pastoralne prilike u svojim župama. Povodom zasjedanja 16. redovite biskupske sinode o temi sinodalnosti u crkvi, prigodno je odabrano da središnja tema kolokvija bude posvećena upravo sinodalnosti crkve. Tematsko predavanje o sinodalnosti i sinodalnom hodu održao je župnik župe Svetoga Mihovila u Dugopolju, don Ivan Čubelić. Nakon tematskog izlaganja, svećenici su ostali sa svojim pastirom u razgovoru o sinodi i pastoralnim problemima na svojim župama. Poslije kolokvija, svećenici Kliškog dekanata, zajedno s nadbiskupom, otišli su u prostorije župne kuće gdje su nastavili druženje na zajedničkom ručku. Caritas Splitsko-Makarske nadbiskupije podijelio je odluke o dobivanju stipendija na misiju nadbiskupijskom sjemeništu koju je predvodio generalni vikar Franjo Franko Panvelić. U srijedu 8. studenoga u kapeli nadbiskupijskog sjemeništa u Splitu generalni vikar Splitsko-Makarske nadbiskupije don Franjo Franko Panvelić predvodio je misu za Caritasove stipendiste. Na misiji je sudjelovalo ukupno 120 stipendista sa svojim obiteljima. Stipendiranje studenata i učenika redoviti je program Caritasa Splitsko-Makarske nadbiskupije, a glavni kriteriji dodjele su socijalni status obitelji, redovito upisana godina studija ili školovanja, te aktivnosti u župnoj zajednici i volontiranje. U uvodnom dijelu don Franjo Franko Panvelić prenio je pozdrave novog Splitsko-Makarskog nadbiskupa i metropolita monsignora Zdenka Križića. Nadovezujući se na liturgijska čitanja, Velić je istaknuo da Isus sve nas upozorava da dobro trebamo izračunati koje su stvari najvažnije u našem životu. Nekad se možda čovjek zapita, kad se ovako okupimo, ovako na jednu lijepu prigodu, radosni događaj, uvijek dođe neko teško evanđelje. Tu neki su došli sa svojim roditeljima, a ovdje kaže ko ne mrzi svoga oca i majku, ženu, djecu, braću, sestre, pa i sam svoj život, ne može biti moj učenik. Isus, kad nam daje svoju riječ, on nam daruje svoju riječ, to je jedno svjetlo za naš život. I to Isus ne gleda na to ili nam to ugodno ili neugodno, ili mi sad to želimo čut ili ne želimo čut. On nam daje ono što nam je u tom trenutku potrebno. I sada, što Isus s tim želi reći? Da, što to znači, u navodnicama, mrziti oca, majku, ženu, djecu, braću, sestre, pa i vlastiti život. I onda Isus da to objasni, on uvijek lijepo objašnjava da ljudi mogu skužiti i navodi neke primjere. Kaže, vidite ovdje, neko ide graditi kuću. Što treba napraviti? Sjest, izračunat, ali Isus ne kaže, ne govori o gradnji, ne govori o, da možda neko od vas studira i ekonomiju, pa se i bavite tim izračunima, ali Isus ovdje ne govori o onoj ekonomiji koja se tiče novca, nego ekonomiji spasenja. Znači, on kaže, za naš duhovni život. Isto tako treba sjesti. Za naš ovaj život koji imamo ovdje na zemlji, treba sjesti i vidjeti imam li ja dovoljno, tako reći, novaca i dovoljno te energije za taj život. Isus govori da je najvažnija vrijednost koju čovjek može imati vlastito spasenje, no time ne obezvrjeđuje materijalna dobra. Zbog toga crkva prepoznaje vrijednost materijalnog pomaganja potrebnima, u ovome slučaju stipendistima.
Velić je u homiliji prepričao ukratko život blaženoga Gracije Kotorskoga, blaženika čiji se liturgijski blagdan upravo slavio na dan dodjele diploma. Koja su ta sredstva koja nam pomažu za život? I tu nam lijepo pomaže primjer sveca današnjega dana. Blaženi Gracija iz Mula. To je jedno selo u Boki Kotorskoj, Muo, i Gracija bio iz toga sela, iz Mula, tako se kaže. I on je bio u jednoj vrlo siromašnoj obitelji, znači bili su nešto ono, imali neku zemlju, nešto malo obrađivali, ali bili su vrlo, vrlo siromašni. Obitelj s puno djece, što će, nema posla i to. I on otiša na brod, evo postao je mornar, tada je Boka Kotorska imala onu svoju veliku mornaricu u prošlosti. I tako je on kao mornar radio, znamo kakav je život mornara, težak i to, ima puno situacija koje mornare isto dovode i da upadnu u grijeh, jednako žive malo onako kaotično, recimo. I on je na tim svojim putovanjima, evo došao i do Italije, do Venecije i tamo, i u jednom tom boravku susreo redovnike, augustince. I on se divio kako oni žive jednu smirenost. On je bio siromašan, on je dobro znao što znači biti siromašan, biti gladan, nemati dovoljno odjeće, zimi, hladno, i to spavat, ne znam, nekim na podu. On je to dobro znao. I on je od toga bježao, zato je postao mornar da zaradi novac. Ali vidi, ti augustinci, oni žive onako kako su njegovi tamo na selu u Mulu živjeli. A ipak nisu tužni, nisu očajni, nego zahvalni. I ne samo zahvalni Bogu, radosni, nego pomažu drugima. To je njega oduševilo. I on je ostavio brod i ostao kod tih augustinaca. I tako se posvetio radu sa siromašnima. Bio je, opet je postao siromašan, ali jedno siromaštvo u ljubav, iz ljubavi prema bližnjemu. Na kraju mise uslijedila je svečana dodjela stipendija. Splitsko-makarska nadbiskupija podjeljivaće svakog mjeseca 127 stipendija u visini od 100 do 150 eura, istaknuo je ravnatelj Splitskog Caritasa Denis Maslov. Danas smo proslavili zajedno svetu misu sa našim stipendistima. Ove godine dobili smo 127 molbi za stipendije i u biti sve su stipendije odobrene, jer svi koji su poslali udovoljavaju uvjetima. Evo, zahvaljujem se našoj nadbiskupiji koja prepoznaje da stipendiranje učenika srednjoškolaca i studenata može imati jako velik utjecaj na njihovo i učenje, a i daljnji razvoj u životu. Evo, danas smo imali svetu misu koju je predvodio generalni vikar Don Franjo Frankopan Velić. Nakon svete mise podijelili smo odluke o stipendiranju i evo sada nakon imat ćemo jedan mali agape, malo ćemo se podružiti, upoznati i tako dogovoriti možda nekakva buduća i volontiranja, jer evo, vidimo da su stipendisti, pa čak više možda srednjoškolci, zainteresirani za doći pomoć u Caritas, jer su svjesni u biti, ako se na neki način pomaže i njima, da i oni imaju potrebu pomoći drugima. Župa Svetoga Lovre u Trogiru proslavit će svoga nebeskoga zaštitnika, Svetoga Ivana Trogirskoga, na svečanoj svetoj misi koju će predvoditi monsignor Želimir Puljić u Trogirskoj katedrali 14. studenoga s početkom u 10.30. Hrvatsko nadzemlje organizira susret o temi rane u nadbiskupijskom sjemeništu 15. studenoga s početkom u 20.30. Poštovane gledateljice i gledatelji, došli smo do kraja još jedne radosne vijesti. Vidimo se idući put u isto vrijeme, a do tada lijep pozdrav i hvaljen Isus i Marija.